Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, Svi vi koji ste ovog puta odlučili biti uz nas, hvaljen su si Marija. Dobrodošli, lijepi vam pozdrav. S radošću upućujem riječi dobrodošlice u naš studio. I do sada je bio, a bit će, vjerujemo, u Božiju providnost još naš dragi fratar, fra Ivan Dugandžić. Fra Ivane, hvaljeni Marija. Navijek Danas smo već najavili da ćemo govoriti o onoj temi koja je uistinu obilježila i veliki dio vašeg života. Vi ste i profesor, doktor biblijskih znanosti, a osobito ste predavali, poučavali studente i mnoge druge svetome Pavlu. Pa smo izabrali neke, neke teme, dijelove iz poslanice Korinčanima koje Pava upućuje tadašnjim ljudima, a vidjet ćemo što možemo mi danas za sebe iščitati. Ali prije toga ispričat ću malu anegdoticu koju sam i objavio jedanput na društvenoj mreži ovoga ljeta. Naime, dragi slušatelji, kroz jednu šetnju i baš onako duhovno-teološki razgovor sa profesorom Duganžićem, zapitah ga profesore kad umrete. Šta vam je želja kad dođete u nebo? Naravno, osim susreta s gospodinom, profesor rekao, imam nekako veliku želju susresti svetoga Pavla. Zašto, profesore, takva jedna žarka želja susreti svetoga Pavla? Zato što se Pavlu uvijek možemo diviti i od njega uvijek možemo puno naučiti, pa mi je drago evo, da smo za večerašnju emisiju izabrali baš njegovu prvu poslanicu Korinčanima, koja se ubraja ne samo među njegove najvažnije poslanice, nego i među najvažnije spise cijeloga Novog Zavjeta. Zašto? Zato što nam pruža jako puno pouzdanih podataka o počecima kršćanstva u jednom velikom poganskom helenističkom gradu, o problemima koji su pratili rast te male kršćanske zajednice, o Pavlu kao apostolu koji je tu zajednicu utemeljio i o načinu kako on rješava te probleme. Dakle, tu vidimo kako on rješavajući te konkretne, rekli bismo, dnevne probleme u jednoj zajednici, ponovno navješta poljuljano evanđelje i stvara polako teologiju koja će biti mjerodavna ne samo za njegovu zajednicu u Korintu, već za crkvu općenito. Da bi se poruka ove poslanice bolje shvatila, dobro je sve to staviti u prostorni i vremenski okvir događanja. Pa evo, po najprije nekoliko riječi o samom Korintu. Bio je to u to vrijeme lučki grad, veliki lučki grad, s nekih stotinjak tisuća stanovnika, snažno gospodarsko središte, tadašnje Ahaje, to je Grčke, što je naravno, kao i sva druga slična gospodarska središta, privuklo radnike s različitih strana iz najrazličitijih naroda. Među stanovnicima Korinta bila i snažna židovska zajednica prema nekim povisničarima, uh -huh. čak do 30.000, tisuća, što je gotovo nevjerojatno ali znamo da je židovska diaspora u to vrijeme bila vrlo snažna na cijelom sredozemlju u socijalnom pogledu stanovništvo korinta sastojalo se od trgovaca obrtnika pomoraca lučkih radnika među kojima je bilo jako puno robova koji su korišteni kao jeftina radna snaga o Pavlovu dolasku u taj veliki lučki grad na njegovu drugom misijskom putovanju, a Pavao je stigao u Korint iz Atene, izvještava nas Luka u dijelima apostolskim. Nakon neuspjeha u Ateni, Pavao se zaputio u Korint, gdje je našao kršćanski bračni par Akvilu i Prisilu, koji su porijeklom bili židovi, a malo prije su stigli iz Rima, odakle su zajedno sa brojnim drugim židovima bili protjerani. O čemu je riječ? Naime, 49. godine car Klaudije je jednim potezom pera, dakle svojim ediktom, protjerao židove iz Rima jer nije razumio razliku između židova i judeokršćana, dakle onih židova koji su primili evanđelje uh -huh. postali kršćani među njima su trajno bile neke napetosti i on da bi se toga riješio jednostavno jednim potezom pera tjera sve židove iz rima tako da se ovaj bračni par našao u korintu u potrazi za novom egzistencijom pružili su pavlu ne samo utočište pružili su mu ne samo stan već i posao od kojega će u buduće živjeti naime oni su pravili šatore, a Pavo se razumio u taj zanat, a šatori su tada bili pravljenje šatora od kozije dlake, bio je vrlo unosan i dobro plaćen posao za potrebe rimske vojske. Rimljani su imali jako velike jedinice e, po raznim zemljama oko Srednozemnog mora i naravno morali su za njih pobrinuti za njihov smještaj. Dakle, taj bračni par Akvila i Priscila bili su ne samo dobri domaćini Pavlu, nego su uskoro postali i njegovi suradnici u navještanju evanđelja, pa kad se on godinu i pol dana nakon što je djelovao u Korintu odlučio poći u Efes i oni idu s njime da mu i tamo budu u suradnici. Da, evo kad govorimo o tim već malim napetostima sa samih početaka, profesore, um, bilo je tu odmah tih razmimo ilaženja, zato pavao govori o podjeli među vjernicima i kaže zaklinjem vas dakle baš teške riječi zaklinjem vas braćo imenom gospodina našega isusa krista svi budite jedne misli neka ne bude među vama razdora nego budite savršeno istoga osjećanja i istoga mišljenja naravno ja mislim da ovo nije priča o jedno umlju, nego na što se zapravo pavao oslanja i zbog čega on izgovara ovako teške riječi zaklinjem vas rekli bi danas malo oštro da, da. E, nipošto nije slučajno što pavao od tako brojnih problema koje možemo sresti u ovoj poslanici a koji su vladali u korinskoj zajednici na prvo mjesto stavlja upravo podjele s kojima je upoznat to govori o njegovoj osjetljivosti za jedinstvo crkve što možemo pratiti u svim njegovim poslanicama. A to je opet u najvećoj mjeri problem osobnog karaktera. Kako? On je naime bio duboko svjestan svoga neobičnog položaja u crkvi i svoje uloge. Od šestokog progonitelja Isusovih sljedbenika, od jednom se prometnuo od gorljivog navjestelja Evanđelja, što nije bilo lako shvatiti i prihvatiti. Židovi, u čije je ime dotada progonio kršćane, odbacili su ga kao izdajnika i Pavao se s time morao pomiriti. Ali kršćani koje je progonio zazirali su od njega i bojali su ga se. I to je zapravo bilo Pavlu vrlo bolno i teško. On sam se međutim nije pokušao nametnuti nekakvim upornim dokazivanjem da je doista od gospodina pozvan i tako prouzročiti nesuglasice i razdor među kršćanima, od koji se ipak potiho nadao da ga prime kao svoga, a pogotovo je bio oprezan u svom odnosu prema starijim apostolima, dakle Isusovim učenicima koji su prije Njega navještali evanđelje i osnivali kršćanske zajednice. Nastupao je uvijek vrlo samozatajno kako ne bi ničim ugrozio zajedništvo u vjeri i jedinstvo crkve. Zato je bolno doživio te podjele u Korintu za koje je čuo, kako sam kaže, od klojnih ukućana. Pa evo poslušajmo uh, taj tekst. Rekoše mi naime braćo moja klojni ukućani da veđuma, među vama ima prepirki, a potim mislim kako svaki pojedini od vas govori ja sam Pavlov, a ja Apolonov, a ja Petrov, a ja Kristov. <laughs> Možemo samo nagađati po kojem ključ su nastale ove podjele, te... pogotovo ova četvrta, a ja Kristov. E, tu se tu se tumači jako razilaze pa jedni će reći da su to bili neki zanesenjaci u korinskoj zajednici koje zapravo više zemaljski Isus i njegovo učenje nisu toliko ni zanimali nego samo proslavljeni krist slavni krist njih je zanimala dakle slava koju su sami željeli na neki način u svom životu ostvariti međutim ima jako puno tumača koji kažu da je ovo zapravo Pavlova ironija. Nakon uh -huh. što je spomenuo ove tri prve skupine, dakle ove koji se pozivaju na njega, pa da, ove go, koji se pozivaju... Gotovo da im se malo ruga, ruga im se. A ja sam Kristov, pa šta <laughs> vi, vi po tim Ja sam Kristov. Dakle, trebali biste svi biti Kristov i posle ćemo vidjeti u daljnjem tekstu poslanice gdje on kaže da je Krist jedini temelj na kojemu sve, sve počiva ovdje meni stoji pod pitanje što reći o današnjim napetostima da. i podjelama u crkvi. Da, to je stvarno onaj važno pitanje često to čujemo od vjernika oni osjećaju kao da, da, da ima tu različitih pristupa mišljenja te, te podjele nažalost nisu od jučer one su započele već s drugim vatikanskim saborom dok su jedni bili oduševljeni reformama crkvenog života koje je započeo sabor Drugi su bili žestoko protiv svake promjene, pa čak i uvođenja živog jezika u liturgiju, dakle umjesto dotada jedinstvenog latinskog kojega u vrijeme održavanja sabora nije baš puno katolika više razumjelo. Polako su se u crkvi oblikovala dva međusobno suprotstavljena bloka, takozvani konzervativni i liberalni dosta je samo podsjetiti na žestoke rasprave oko načina imenovanja biskupa, izbora pape, celibata kao uvjeta svećeničkog ređenja i života, mjesta i uloge žene u crkvi, pitanja ženidbene rastave i pastorala rastavljenih, razvodnjavanja spolnog morala općenito, uloge svećenika u politici, da spomenem, da, da. evo samo uh, neke od, od, od tih tema. Sve to dovelo do stvaranja različitih lobija ili blokova u crkvi koji se nažalost često vrlo ružno međusobno optužuju što narušava jedinstvo crkve i slabi snagu njezna poslanja u svijetu. Da, gotovo mogli smo reći kao da je prepisano iz našeg današnjeg vremena Tako i danas je. imamo te prigovore i tih različitih pristupa. Mi ćemo doticati profesore baš i dragi slušatelji ove teme koje je Fra Ivan spomenuo, baš ova, ova pitanja morala, vrednota koja su uvijek dovodila do toga da, da bude neka podijeljenost u pristupu tome i stavu o tome. Ali prije toga idemo malo još profesore, vidimo da Pavao rekao bi s jednim velikim autoritetom nastupa nakon svog obraćanja i on kaže ja ovo što vam govorim, ne propovjedam od sebe, ne propovjedam ni sposobnošću, ni znanjem, ni učenošću, nego jednostavno e, ovo, je, ovo je besjeda o križu. U istinu besjeda o križu, kaže on, ludosti onima koji propadaju, a nama spašenima sila Božja. Danas navještaj bez križa neki čini mi se kao da žele uvesti u praksu ovoga svijeta ono krist bez patnje krist bez križa e, kršćanstvo bez odricanja a vidimo pavao kaže ne ne na prvom mjestu križ svaka riječ u ovih nekoliko rečenica koje smo upravo čuli ima svoju teološku težinu i treba je nastojati i ispravno shvatiti a svaka ima i svoje uporište kako u pavlovu osobnom životnom iskustvu, tako i u životu njegove korinske zajednice. Ponajprije, ne smijemo zaključiti da Pavao ističući kako je u Korintu krstio tek nekoliko osoba, omalovažava sakrament krštenja u usporedbi s propovjedanjem evanđelja. On samo želi istaknuti kako je ostao dosljedan svom pozivu i poslanju, što ga je dobio od uskrslo gospodina, da je evanđelje navijesti poganiva, a krštenje koje je dolazlo kao plot navještenog i prihvaćenog evanđelja, rado je prepuštao svojim suradnicima. Pitanje odnosa mudrosti svijeta i ludosti križa što Pavao ovdje tematizira, ima svoje čvrsto uporište u iskustvu koje je Pavao prethodno doživio u Ateni, iz kojeg je izvukao zaključak za budućnost svog apostolskog djelovanja. Luka naime potanko opisuje kako je Pavao dolazeći u Atenu, a ona je bila središnje, središte tadašnje svjetske mudrosti, odnosno filozofije, naišao u gradu na žrtvenik na kojem je pisalo nepoznatom Bogu. Mm -hmm što ga je nadahnulo za sadržaj govora koji je kratko potom održao domaćim filozofima koje je zatekao okupljene na glavnom gradskom trgu. Polazeći od tog natpisa, naglasio je kako im on upravo želi navijestiti tog njima nepoznatog Boga kojega podižući mu žrtvenik ipak štuju. Pozivajući se pritom i na neke njihove pjesnike – ali kad je rekao da je Bog stvoritelj svijeta u svoje ime poslao čovjeka kojega je uskrisio od mrtvi, počeli su ga izrugivati i odlaziti. Pavao je iz toga izvukao zaključak da u buduće nikad neće propovijedati mudrost ovoga svijeta, već ludost križa koja je u Božijim očima prava mudrost jer se po njoj čovjek spašava s tom čvrstom odlukom pao je nastupio u korintu i zato je bio silno razočaran kad je čuo za te podjele koje su očito išle po kriteriju nekakve ljudske mudrosti svijet se u odnosu prema mudrosti svijeta i ludosti križa nažalost ni da. danas nije promijenio dosta je pogledati medije da, što, što, mnogi danas pišu. što se u njima veliča mladost mm -hmm. zdravlje ljepota sportska postignuća, uživanja svih vrsta. Gdje su tu stari, bolesni, nemoćni, gdje je govor o potrebi i plemenitosti odricanja u korist drugi, o svjesno izabranom služenju bolesnima i nemoćnima, o uzvišenosti žrtve za opće dobro. To je logika ljudi ovoga svijeta na koju, nažalost, ni kršćani nisu uvijek imuni. To je Pavao jako dobro znao pa u svojoj poslanici Rimljanima, nekoliko godina poslije ove poslanice, poziva, zaklinjem vas, braćom, milosrđem Božijim, da prinesete sebe kao žrtvu živu u svetu i ugodnu Bogu. To je vaše duhovno bogoslužje. Nemojte se izjednačavati s ovim svijetom, nego se mijenjajte obnovom svoga mišljenja, da biste mogli ispitivati i saznavati što je volja Božja, što je dobro, ugodno i savršeno. Da, divni, divne preporuke, dragi slušatelji, vjerujem da i vi evo spoznajete ovo sve što Fra Ivan govori, odnosi se i na nas danas tako nekako blisko, zato jesmo izabrali e, ove dijelove iz Pavlove poslanice koji nas dotiču. I sada profesore, često nas i pastoralce ljudi pitaju kako je moguće da je rečeno da lude, neki bi rekli pomahnitale lude svijeta bog izabire da oni kao posrame mudre i slabe bira i čak osobito je zanimljivo e, fra ivane zašto ovdje kaže ne plemenite svijeta i prezre ne izabra bog da se nitko ne može hvaliti je li to zapravo toliko radikalna poniznost ili što je na djelu na što pava od cilja ja mislim da on ovdje cilja na stvarno stanje toj maloj korinskoj zajednici vjere odnosno na društveni status i intelektu, intelektualnu razinu članova te zajednice. Njegova rečenica koja je, koja stoji neposredno prije ovog teksta glasi Promatrajte naime braćo sebe koji ste pozvani. Nema mnogo na ljudsku mudrih, ni mnogo moćnih, ni mnogo otmjenih. Ponajprije najprije Pavlova kršćanska zajednica u Korintu Brojčano nije bila velika. U početcima njegova djelovanja mogla imati negdje do 20 članova. Neke poznamo poimence, bilo iz Pavlovi poslanica, bilo iz dijela apostolskih. Luka kaže da je Pavao navještao u židovskoj sinagogi dokazujući židovima da je Isus obećan i Mesija. Dok je većina ukupljenih židova protestirala protiv toga, i pobunila se proti Pavla, predstojnik sinagoge, krisp s cijelim svojim domom prihvaća vjeru u Krista. Uz njih Pavao je osobno još, kako sam kaže, krstio i Gaja, u čijem se domu nalazi dok piše poslanicu Rimljanima. Osim njega, pozdrav rimskoj zajednici iz Korinta upućuje i Erast, za kojeg Pavao kaže da je bio gradski blagajnik, što je zasigurno bio da, vrlo, bilo ugledan, važno. vrlo ugledan položaj. Znamo kasnije kad carinike susrećemo no, i te no, blagajnike važni su. No to je tek, tek nekolicina imena dakle to su ti takozvani moćni i ugledni koje on tamo spominje a najveći dio zajednice činili su siromašni lučki radnici i posebice robovi koji u Korintu kojih je kako smo rekli u Korintu bilo puno a koji su rado prihvaćali evanđelje pod izrazom plemeniti svijeta, Pavao vjerojatno misli na takve. Uh -huh. To znači, Pavao, Pavao uvijek tim ljudima na neki način želi kazati Krista stavite na prvo mjesto. Jer, jer sve ovo, kad čovjek se pomoli danas, profesore, može se dogoditi, znaju ljudi kazati da postoje takozvani dvorski teolozi, uobraženi teolozi, koji čak misle da, da, da s njima počima sve. Hm. Takvih da. ima uvijek. Da, e, naravno i tu se, tu se stanje tadašnje Korinta i, i današnje stanje svijeta nije puno promijenilo. Da, zato je važno ovdje kad govorimo o tom duhu, duhu svijeta. E, kaže pavao mi nismo primili duha svijeta. Evo danas je nametljiva ta jedna sekularizacija u krivom smjeru. Kaže primili smo duha Božijega da znamo čime nas je obdario Bog to i navješćujemo ne naučenim riječima čovječije mudrosti nego naukom duha izlažući duhovno duhovnima evo ovdje, ovdje je u pitanju uh, duhovna klima koju njegovi čitatelji jako dobro poznaju duhovna klima u korintu a nešto od toga otkriva nam rečenica koja prethodi ovom kratkom tekstu koji smo mi sad ovdje pročitali a ona glasi jer tko od ljudi poznaje čovjeka osim čovjekova duha koji je u njemu, tako ni Boga nitko ne poznaje osim Božijega duha. E, mm -hmm. U čemu je naime, u čemu je bit? I ovih riječi krije se učenje stoičke filozofije koja je tada bila vrlo popularna, da svemir ima svoju dušu, kozmičku dušu koju čovjek proniče svojim duhom i tako postaje jedno sa svemirom, a to mu jamči harmoniju s tim svemirom i sreću u životu. Nasuprot tom, to je dakle bilo to mišljenje uh -huh, u Korintu, uh -huh. nasuprot tom kozmičkom duhu, Pavel ističe ovdje kako vidimo duha Božijega kojega su kršćani primili na krštenju i koji im omogućuje da svate objavu koju je Krist donio po svom križu i uskrsnuću i po kojoj se čovjek spašava. Na to on cilja kad kaže, a mi ne primismo duha svijeta nego duha koji je od Boga da znamo čime nas je obdario Bog. Taj, taj Pavlov subjekt mi najčešće je otvoren, nije strogo definiran. Načelno, svi koji su kršteni primili su duha Božjega, ali se i krštenici razlikuju po tome u kolikoj mjeri žive tu novu stvarnost, pa Pavao, može i među kršćanima govoriti o savršenim i manje savršenima, kao primjerice kad kaže navješćujemo mudrost među savršenima, ali ne mudrost ovoga svijeta. Naprotiv, navješćujemo mudrost Božju u obliku tajne. E ovdje je bilo pitanje uh -huh. meni postavljeno da. je li se svjetovnost namala vrata uvukla u crku, može se odgovoriti bez imalo zadrške jest i to nažalost u velikoj mjeri. Već kratko, nakon Drugog Vatikanskog sabora počeli se javljati glasovi da je takozvani to jest posadašnjenje navještanja evanđelja modernom svijetu pogrešno svačeno. Koncilski papa Ivan 23 koji je sazvao koncil, potim je podrazumijevao otvaranje crkve modernom svijetu kako bi on bolje razumio i prihvatio poruku evanđelja, a ne prihvaćanje logike svijeta i oblika njegova ponašanja Nažalost, upravo to se dogodilo i taj proces je nastao, nastavio trajati. Mnogi svećenici i biskupi, umjesto da vjerno čuvaju evanđelsku poruku spasenja i hrabro je navještaju u današnjem vremenu, kao da imaju kompleks manje vrijednosti bez, pred moćnicima i umnicima ovoga svijeta i njihovom logikom razmišljanja. O moralnim temama na koje su osjetljivi ti moćnici više se nažalost i ne govori u propovjedima njih se vješto zaobilazi i prešućuje, kao da crkva očekuje spasenje od svijeta umjesto da bude svjesna da je poslana poruku spasenja na vijesti tom svijetu i u zgodno i u nezgodno vrijeme. Da. Evo, za vas možemo kazati da ste živjeli i u zgodno, a još više u nezgodno vrijeme. Studirali ste u Njemačkoj. Ovdje vas želim kao jednu digresiju zapitati. Uh, je li se to svjetovnjačko možda malo preko te njemačke teologije, neki hoće tako reći, preko njemačke pomalo uvukla i u druge dijelove svijeta? Pa možda uh, najveće očite posljedice svjetovnjaštva se vide u njemačkoj. Jes, nažalost, ima tu puno istine. Uh, ja sam to već za vrijeme svoga studija pomalo osjećao, taj liberalizam koji uh -huh. je dolazio a opet je tu bio neka kompleks manje vrijednosti pred protestantima. U mnogim stvarima htjelo se dodvoriti protestantima, izići njima u susret, ali se onda otišlo predaleko. No, u to vrijeme još uvijek je bilo jako puno zdravih snaga u Njemačkoj crkvi. Međutim, ja moram prilično žalosno konstatirati da današnja Njemačka crkva i ona koju sam ja tada upoznao nisu nisu iste crkve. Danas se doista otišlo predaleko i taj njemački liberalizam u teologiji e, su preuzeli i mnogi drugi u svijetu. Da, čujete li se vi s nekim od vaših kolega? ili to komentirate? Evo, znam da sa zabrinutošću mnogi to prate i mnogi naši su fratri i svećenici iz hrvatskog jezičnog govornog područja tamo studirali i baš onako dijele vaše to mišljenje. Kao da je tu nekako pa, neki kvasac se izgubio. U posljednje vrijeme ja nemam baš osobnih kontakata, mnogo je mojih kolega i umrlo u međuvremenu, pogotovo onih stariji od kojih sam ja puno tada i učio. Uh -huh. uh, ali i pratim dobro još uvijek njemačku literaturu i vidim, vidim što se tamo događa. Da. Evo, slušatelji, mnogi komentiraju, neki kažu da smo malo i brzi, pa ćemo probati malo sporije, možda izlagati, jer e, kažu zahtjevna je tema, pa možda malo laganije da mogu više kaže pohvatati. Ja, dragi slušatelji, e, mogu reći da profesor toliko toga želi nam o Pavlu kazati, da ono baš kao pao, žurim se pošto poto navijestiti. Pa evo profesore gledat ćemo koliko je moguće da, da, da možda malo još laganije da eto uvažimo i tu sugestiju. E, sad idemo na, na, na ono što Pavao govori o propovijedanju, kaže prava uloga propovjednika koja je kaže ta što je Apolon, što je Pavao, poslužitelj po kojima povjerovaste kako već komu gospodin dade. Ja za sadih Apolon zali, ali Bog da derasti. rasti. Evo ovdje govorimo da, da propovjednik ne bi trebao gledati odmah na plodove i zasluge, ne. nego polako čekati, možda će sad fra Ivan propovijedati, a netki tamo Ivan će za 50 godina zalijevati, a neki treći Ivan za 100 godina brati plodove. Nekad smo nestrpljivi. Da, evo na neki način Pavao i ovdje u ovim riječima razvija dalje ovu temu podjela, jer u pitanju su bili propovjednici. Pavao hoće reći propovjednici su samo sredstvo u Božjem planu spasenja ili kako on ovdje kaže da ga citiramo poslužitelji po kojima povjerovaste. Ali dodajući odmah kako već komu gospodin dade. Dakle, propovjednik ima svoju ulogu koja je jako važna, a ta je da zasije sjeme riječi, a Bog je taj o kome ovisi daljna sudbina zasijanog u nastavku teksta pavao daje pavao dalje je sam za sebe slikovito kaže prema božjoj milosti koja mi je darovana ja sam kao dobar graditelj postavio temelj a drugi nadoziđuju mm -hmm. ali neka svatko pazi kako nadoziđuje nitko naime ne može postaviti drugoga temelja nego onaj koji je već postavljen a taj je isus krist u usporedbi s Pavlovom iskrenom poniznošću, nevjerojatno je kako neki propovjednici danas imaju o sebi visoko mišljenje kao da je doista s njima sve počelo. A Pavao koji je da. bio mm -hmm. toliko, toliko sposoban, genijalan uvijek pazi na to da spomene svoje suradnike, da, da ne zanemari i zaboravi njihove zasluge. Oni često i na početku poslanica spominje kao su pošiljatelje tih poslanica. Premda su tih suradnici njega često i razočarali. Mijenjao ih je. To je istina, to je istina. Pavao nije trpio osrednjosti i neke je upravo zbog toga što nisu bili sposobni slijediti ga u njegovu, u, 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 u njegovu angažmanu. Ostavio je po strani kao recimo jednog Barnabu, Ivana Marka, ali Pavao je znao cijeniti svoje suradnike. Uh -huh. Evo, Fr. Ivana, i vi svaku nedjelju propovjedamo. Možda malo da pomognemo, mnogi svećenici slušaju ovu emisiju, kako bi se možda bilo najbolje pripremiti za nedjeljnu propovjed? Što kad pročitati? Kako, se, kako zapravo Božiju riječ interpretirati? Što je po vama važno? Ne smijemo nekad da imaju priče, propovjedi kao da nema Boga nikako. Ja ne znam, valjda svatko ima nekakav svoj pristup. Ja sam se uvijek trudio, koliko su mi dopuštale okolnosti, već u ponedjeljak pročitati tekstove za od sljedeće nedjelje ili svetkovine. Uh -huh. I onda tih dana o tim e, tekstovima razmišljati, možda nešto i pročitati na tu temu, onda nešto zabilježiti, nekakvu ideju, misao koja ti dođe na pamet i onda negdje tamo petak, subotu sjesti i napisati propovjet. E, uvijek sam imao, barem u, u glavnim točkama napisanu propovjet, nikad nisam mm -hmm. izlazio nespeman, a moram priznati već nekoliko godina jer u ovim staračkim godinama memorija popušta, imam napisanu cijelu propovijet i držim mm -hmm. se teksta, naravno ne ropski, ono, tekst je preda ali nastojim ipak, koliko je još moguće u ovim godinama, govoriti malo življe. Da, ima puno literature, možemo reći mogu i vjernici naći u brojnim... brojnim e, knjižnicama, knjižarama se zapravo i prodaje, može se da, nabaviti? nije to nikakva tajna da toga ima niti je sramota poslužit se tom literaturom, ja samo se čudim nekim svećenicima koji to rade vrlo površno, koji uh -huh. uzmu gotove nečije propovjedi u zadnji čas, tako reći pa onda to čitaju da nije proživljeno, po, čitaju pomalo nespretno nije proživljeno, evo to ne bi smjelo biti, a da se mi služimo onim što su neki prije nas pisali i rekli, to je, to je uopće poznato. Da, Ajde, još ćemo se prije, prije glazbene stanke malo osvrnuti na ono gdje Pavao govori da smo mi hramovi duha svetoga. I kaže, duh Boži prebiva u vama. Ovdje gotovo da nastavlja ono da ne budemo svjetovnjaci, da ne bude u nama mentalitet ovoga svijeta, misa ovoga svijeta, ova površina i prašina politike, društva, ekonomije. I kaže, a tko upropašćuje hram Boži, upropasti će njega Bog, jer hram je Boži svet, a to ste vi. Tako Pavao piše Efra ivane e, Kako se upropaštava taj hram i, i, i zašto Pavao ovako čak kaže, tko upropasti taj hram i bog će njega upropastiti evo pa on se trudi govoriti slikovito ali to su snažne slike prethodno je uzeo sliku kuće jel tako u kojoj je krist temelj a sve je onda na njemu to je slika za crku. ovdje koristi sliku hrama kao najuzvišenije građevine u kojoj prebiva sam bog naravno Pavao misli je posebno na hram u Jeruzalemu, ali njegovi čitatelji znaju da je na mjesto toga nekadašnjeg Jeruzalemskog hrama sada stupila Kristova crkva kao duhovni hram. Dovoljno je samo se sjetiti Isusova razgovora sa ženom Samarijankom u kojem on sam najavljuje tu novu duhovnu stvarnost kada će taj od kamena izgrađeni hram zamijeniti mnogi živi hramovi koje će duh Božiji povezati u živo zajedništvo Kristove crkve. Dakle, umjesto u tom kamenom hramu, Bog će u toj novoj stvarnosti koja je nastala s Kristom, koju je on omogućio svojom smrću i uskrsnućem, stanovati u svakom otkupljenom pojedincu, koji je po krštenju posvećen da bi mogao biti dostojan Božji stan. Podsjećajući korinčane na njihovu griješnu prošlost i zajedništvo s drugim griješnicima iz vremena poganstva, Pavao ističe krštenje kao mjesto njihove preobrazbe kad kaže Takvi nekad bijaste, ali se opraste, i posvetiste i opravda ste imenom Gospodina Isusa Krista i duhom našega Boga. Tri glagola su vode, uh -huh. ključna opraste krsnom vodom. Posvetiste, dakle uh, uh, Duhom svetim. I opravda ste imenom Gospodina Isusa Krista i duhom našega boga to je stvarnost krštenja koje upavao svojim zajednicama trajno dozivlje u svjesni da dragi slušatelji ovo je emisija gape program radiopostaje mir međugorje i vi koji nas pratite na internetu našega radija ili na facebook stranici tamo nećete imati sliku našeg razgovora, nego samo ton. Dakle, slušajte samo, ne moramo gledati sliku, jer baš namjerno ne želimo da vam oduzimamo pogled, nego da vaše uho i srce uživa. Fra Ivane, služavke malog Isusa će nam sad pjevati pjesmu o svetome Pavlu. I tamo spominju to njegovo događanje u, u Damasku. Jesu li njemu baš pale te mrene sa očiju? Kako je to bilo? Da je on progledao, da ga je svjetlo Božje udarilo to obraćenje Pavla. A to je slikovit biblijski da. govor jel, koji sretamo u različitim oblicima u cijeloj Bibliji, jel, tako želi se reći, da je Pavao duhovno progledao, ali je trebao prvo temeljito oslijepiti s obzirom na onu svoju prošlost. Da. Eto ga, dragi slušatelji ostanite i dalje uz nas, osvježit ćemo se prekrasnom duhovnom skladbom, a onda ćemo ići u drugom dijelu u neke rekao bih gotovo i škakljive teme. Danas sam na društvenoj mreži napisao naslove misije kao ne dodiruj ženu jer Sveti Pavao govori i o bludnosti, spolnosti i o nastranostima na, na, na spolnom području, to ćemo isto tako dotaknuti u drugom dijelu emisije, bit će vam to sigurno korisno u našem vremenu pa ostanite i dalje uz nas. svjetlost što me na tlo oborila ta svjetlost nebeska moj mrak je srušila osim govora o svetome Pavlu i onome što Pavao preporuča nama na temelju prve poslance Korinčanima, nastavljamo naš razgovor s našim sugovornikom, doktorom Fra Ivanom Dugandžićem. Fra Ivane, rekao bih, neiscrpno je vrelo sveti Pavao, ali sad ćemo ići na neke stvari koje su možda, baš govoreći o, o svjetovnosti ovoga svijeta, tjelesnosti i Pavla tada mučile. I sad ćemo govoriti baš evo o, o, o Rodoskvrnuću gdje on govori. Kaže općenito se čuje, pa govori to ljudima konkretno o bludnosti među vama i to takvoj bludnosti kakve nema ni među poganima, da netko ima očevu ženu. Kakva je to sve bila nastranost uh, Fre Ivane da on kaže to se nikad još nije čulo čak ni među poganima. To znači bili su primili kršćanstvo Krista ali ostali su sa tim uh, tjelesnim nastranostima i dalje pri tome ovo je drastičan primjer kakvim su sve kušnjama bile izvrgnute te male kršćanske zajednice nastale po velikim poganskim gradovima kao primjerice ova u korintu kao i drugi veliki lučki gradovi i korint je bio poznat po vrlo raskalašenom moralnom životu rimski čuveni putopisac Pauzanije, koji je posjetio i Korint i opisao korinski život, bilježi da je u Korintu postao i hram u kojemu je prakticirana hramska prostitucija. Katastrofa. U to vrijeme kružila je pogrdna krilatica po cijelom Mediteranu živjeti po korinski, što je značilo živjeti pokvareno. Pavao sam na više mjesta podsjeća, da je najveći broj članova njegove kršćanske zajednice potjecao iz poganstva a tek manji dio je bio šidovskog porijekla zato je njima trebalo vremena i ozbiljnog rada na sebi da se oslobode nekih navika iz svog prethodnog života ipak spomenuti slučaj da neki član kršćanske zajednice živi sa svojom maćehom duboko ga je potresao jer takve bludnosti, kako on kaže, nema ni među poganima. Naime, rimsko pravo koje je primjenjivano i u Korintu nije dopuštalo ženitbu s maćehom bez obzira je li ona ostala u dovica ili je možda bila rastavljena. Mm -hmm. U oba slučaja je da. bilo zabranjeno uzeti takvu, takvu ženu za sebi za ženu. Iako Pavao, ne spominje ime tog člana zajednice, očito je da zajednica znade tko je on i ništa ne poduzima protiv toga. To je dodatni razlog Pavlove žalosti i zato je odlučio sam oštro reagirati tražeći isključenje takvoga iz zajednice. A pitanje ima li takvih nastranosti i danas mislim da je da je suvišno, da. dosta je samo površno pratiti medije, pa da nam bude jasno što se sve danas događa. Da. E, vraćamo se posle opet je Pavo govori i o idolopoklonstvu i još drugim nekim bolestima i ali Pavla je na srcu boljelo i to što se braća međusobno parničila, nadmetala, sudski se gonila. I to on kaže zanimljivo, Fra Ivane kaže, još to činite, kaže, pred Poganima. Tako. To što, što danas se dogodi, ono da mi kršćani e, svoje bisere bacamo pred Pogane ovoga svijeta, parničimo se, dokazujemo se, tko je veći pod navodnicima katolik, kršćanin, tko je veći, ne znam nija, sljedbenik Isusov, tko je, ne znam nija, čuvar neke baštine, i onda se međusobno vrijeđamo, raspravljamo, a drugi nam se tamo, nevjernici, smiju i podržavaju to. Evo Tako. to, mi se, Pavao govori. Tako je, evo. Je problem posve druge vrste, uh -huh. ali koji također na svoj način pokazuje kako je ta mala zajednica sporo napredovala u svetosti života. Dokaz njihove nesavršenosti je činjenica da među, nama, među njima postoje svađe oko vremenitih materijalnih dobara, a još je gore što oni koji bi trebali biti duhovni i sveti, tako, i naime, pavao titulira već na početku svoje poslanice pravdu traže na poganskim sudovima a oni sami te pogane smatraju nepravednima koji mm -hmm. će im onda presuđivati u njihovim parnicama dakle u tim pavlovim riječima ima i stanovita doza ironije na račun korinčana koji su daleko od ideala na koji su pozvani i za kojim bi trebali težiti Sličan problem vezan je uz mnoge imovinsko-pravne slučajeve i danas, ako se roditelj nije za života pobrinuo što će komu od njegovih potomaka pripasti, Neko se ja sjećam kao dijete, po našim selima ta pitanja rješavala u krugu braća i sestara u duhu ljubavi i međusobnog razumijevanja. U rijeđim slučajevima trebalo je zatražiti pomoć nekog mudrog i uglednog čovjeka iz sela da bude posrednik u tome. A danas, nažalost, najčešće o tome odlučuju sudovi s tim da poslije svega braća i sestre ne razgovaraju jedne s drugima. Da. Dakle, vidimo da se tu 2000 godina poslije nije, nije, ništa, nije puno promijena. Toliko bilo. se o Frejvane da i ti takvi budu na svetoj misli. Premda Isus govori jasno, kaže prvo se izmiri s bratom, a onda dođi pred žrtvenik i donesi svoj dar. Evo, vi ste i sami rekoste ste u zrelim, podmaklim godinama života. Je li vama vam malo žao da se možda ne osjeća toliki pomak? Toliko ste i vi propovijedali, mnogi molili, ali da se tu toliko nije maklo. Kažu ono s kim... Ko može sa mnom, mogu ja s njim. To je činjenica s kojom mi moramo živjeti, ali se ne smijemo s time miriti. Da. Dakle, moramo poduzimati sve da se te stvari poprave, ali nažalost vidimo iskustvo nas uči kako je to vrlo teško i kako se ljudi teško mijenjaju. I tu je opet, kad spominjemo da. Isusa, tu je opet ona njegova riječ, što vidiš trun u tuđem oku, a u svom ne vidiš brvno. Čovjek je sklon Uvijek svaliti krivnju na drugoga, sebe vrlo lako od krivnje osloboditi. Da, i onda tako umiru zapravo u tim čudni, čudnim stanjima. Da. E, sad ćemo ići na ono gdje Pavao govori tko neće u kraljestvo Božije. Evo, Pavao je tu jasan i kaže, Pavao, ne varajte se, dakle, ni bludnici, ni idolopoklonici ni preljubnici, ni mekoputnici, ni muškoložnici, ni kradljivci, ni lakomci, ni pijanice, ni psovači, ni razbojnici neće baštiniti kraljestva Božjega. Evo, fra Ivane, nameće se na ovoga pitanje, gledajući kontekst ne samo biblijskog vremena i kasnije povijesti civilizacije, nego i našeg vremena. Onda kao da se nitko neće spasti. I što su ti mekoputnici i muškoložnici? Evo, ovaj, ja bih rekao besprimjeran slučaj da neko ima ženu za ženu svoju maće. u Pavlu je bio povod ja. da proširi tu temu uh -huh. i da progovori sada još šire o problemu budno, e, bludnosti na koji očito njegova zajednica u Korintu nije bila imuna. To je žalosna baština njezne poganske prošlosti koje se nije bilo lako osloboditi. Na tu prošlost podsjeća i njegov pojam idolopoklonici koji stoji u središtu ovog, ovoga kataloga gdje on nabraja sve te poroke. Tim pojmom Pavao im dozivlje u sjećanje vrijeme kada su služili različitim idolima od kojih su mnogi što više štovani kao zaštitnici različitih poroka koji su ovdje nabrojeni. Oto svaki od ovih poroka imao je nekog svoga boga zaštitnika no, oni više, dakle, korinčani nisu više sljedbenici tih idola, jer su se prihvaćanjem evanđelja opredijelili za kraljestvo Božje. Pavao će na drugom mjestu reći da su oni svojim krštenjem umrli takvoj prošlosti i da su s Kristom uskrsli na novi život. Zato se trebaju ponašati sukladno toj novoj duhovnoj stvarnosti koja im je Kristovom smrću i uskasnućem omogućena. Da, I danas vrebaju te, te pošasti, nažalost, nažalost, i kršćani mnogi se tome prepuštaju. Nažalost, osvrnuo bi se kratko ovdje, dobro, svi su nam, sve su nam ove nastavnosti mm -hmm. dobro poznate, ja bi se ovdje osvrnuo samo na psovače, koje i Pavao tu spominje, jer taj porok danas je daleko najprisutniji i najrašireniji među kršćanima. Doista je nesvatljivo kako psovač, okorijeli psovač, cijeli život sebe lažno uvjerava da je vjernik, a u stvari je u teškom sukobu s jer ga svojom psovkom neprestano gazi nogama. Evo uzmimo barem od, od ovih svih poroka mm -hmm. ovdje, uzmimo tematski barem tu nesetnu psovku, pa ozbiljnije o njoj razmišljajmo. Da što vi kažete, evo, u ste u Međugorju na dnevnoj bazi, i rekli bismo smo jutri, popodne i na kako i Ifra Ivane tim ljudima pokušavate u srce doprijeti i kazati da je ta psovka velika pošas, prokledstvo, zapravo bolest srca? Pokušavam probuditi svijest o kao zlu. Mnogi, nažalost, nisu svjesni. Mnogi misle da je to gruba riječ, drugi će reći pa to je navika, ja ne psujem i zle volje, to je navika. Takvima ja obično kažem, ako si ti dopustio da zlo postane navika, onda je to dvostruki grijeh. Navika nikoga ne upravdava. Ali, nažalost, moje iskustvo da je vrlo malo psovača koji su spremni iskreno otvoreno saslušati savjest, savjet mm -hmm. i djelovati u tom smjeru jedan primjer ću evo ovdje javno iznijeti mm -hmm. taj je bio Može. izvan ispovijedi ne, ne oduzimam nikakvu se. ispovjednu tajnu razgovarali smo o toj psovci i čovjek koji je ovdje u međugorju doživio duboko uh, kajanje za to govori meni ovako časni već godinama se borim protiv toga zla i hvala Bogu u velikoj sam mjeri uspio, ali nekada me se omakne. I znate u tom trenutku ja ovako razmišljam, kada bi ja bio Bog, ja bi zgazio sam sebe. Ja sam sad svjestan koliko je zlo ta psovka. Kad bi ja bio Bog, ja bi zgazio sam sebe kad opsov... Da, ne može biti zapravo jasnija spoznaja kolika je to velika, da. velika e, ali, ljaga ali, na srcu. Ali, ali, ali treba se dovinuti do te spoznaje i to je najteže. Da. Evo, svi koji nas slušate, budite bar drugima onako lijepo upozorenje. Da, da tu đavolsku naviku izbacimo iz naših života i našeg srca. Ali evo idemo sad dalje nastaviti e, ovo što u šestom poglavlju Prve poslance Korinčanima Pavao upozorava ljude tog vremena, a to znači nas danas, jer Božja riječ je živa. I kaže Pavao bježite, bježite od bludnosti. To je ono sličao profesore kao e, Sveti Augustin fuga salus, ubijeguje spas. Dakle da. bježite od bludnosti. Svaki grijeh koji učini čovjek izvan tijela je, a bludni griješi protiv svojega tijela. Dakle, fra Ivane, danas vidimo da se tijelo nekako izložilo. Kao da smo postali seksualizirano društvo, da. govor o predbračnoj čistoći, bratnošnoj vjernosti, mnogima ono kao, kao nekakva tema, a ono, prošlost je to, zaostalo. Evo, pođemo opet od, od Pavlovih riječi, Dakle, uvijek kao u nekim novim zaletima da, da. On se vraća na, na istu temu Ovaj put mu je povod Bila krilatica koja se čuje u Korintu Sve mi je dopušteno mm -hmm. Na što Pavao kratko uzvraća ali, ali mi sve nije korisno I nakon toga onda nastavlja A naše tijelo nije za bludnost Nego za gospodina I gospodin za tijelo Bog koji je uskrisio gospodina i nas će uskristi svojom pomoći. Tek nakon toga dolazi njegov odlučan zahtjev bježite od ludnosti. To je njegov odgovor na spomenutu krilaticu sve mi je dopušteno. Sad se pitamo kako je moglo doći do takve tvrdnje. U pozadini se nazire krivovjerje gnoze koja je učila da duh i materija nemaju ništa zajedničko, duh živi vječno, a materija propada. Primijenjeno na čovjeka i na njegov život sa smrću, čovjekov duh nastavlja živjeti, a tijelo se pretvara u ništavilo. Gnoza naime nije poznavala ideju uskrsnuća tijela. Mm -hmm. Zato je vladalo uvjerenje ako tijelo i tako i tako sa smrću propada, nije važno što si s njim učinio za vrijeme života. Možeš činiti sve pa i najružnije oblike bludnosti. To nema nikakva utjecaja na tvoj duh ako si se opredijelio za Boga. Pavao se tome žestoko suprotstavlja, podsjećajući da je kršćan novo tijelo hram duha svetoga i da je ono određeno da jednom uskrsne i bude preobraženo u duhovno tijelo. Zato to kršćanin mora bježati od bludnosti kako bi sačuvao svetost svoga tijela koje je hram Boži. Nažalost, moramo reći da i danas mnogi žive po načelu sve mi je dopušteno jer je sve relativizirano i u takvom ozračju doista nije lako govoriti o predbračnoj čistoći i bračnoj vjernosti ali mi svećenici ne smijemo od toga odustati, svjesni Isusove riječi, istina će vas spasiti, ali ne djelomična i prilagođena istina kako danas često sosrećemo, već potpuna i cjelovita, koja je redovito i vrlo zaaktivna i teška. Da, ali čini mi se, Frejmane, da se pomalo gotovo od te platforme govora odustaje. Mnogi će dan reći, ma pustite te teme spolnosti, neka ljudi žive što hoće, važno je da i Bog ljubi, bit će milosrđa, Božijega, Bog je dobar. Koliko nas to može zapravo uhvatiti u jednu klopku, zamku, da mi odustanemo i da ono puno lakše ljudima ne govoriti, jer budimo iskreni. Danas kad dođemo na svetu misu, bilo koju crkvu, imamo tu i bludnike, imamo razvedene. I sad će neki reći, pa ako govoriš o razvodu, pa povrijedio si neke u crkvi, jer onaj, onaj se razveo, onaj ne živi sa ženom. Ne znam, ne znam kako, kako tu naći, naći istinu, a ljudi da shvate da to nije govor njima nego da ih da se promijene obrate. Ako, ako mi izbjegavamo govoriti o tim temama onda je to izdaja našeg poslanja. Mi smo pozva, poslani da ljudima navijestimo evanđelje, čitavo evanđelje, ne selektivno da uzmemo ono uh -huh. što škaklje ljudske oči a da zaobiđemo ono što, što je teško, ali to nije lako. Ali evo opet iz iskustva, pogotovo iz svoje donce, ja mogu reći koliko puta doživim kad vidim kolika radost je u duši mladeži koja se trudi živjeti čisto prije braka, kolika je radost, kako su oni ispunjeni doista pravom radošću ili oni koji žive svjesno brašnu vjernost i brašnu čistoću, kako također vedro gledaju na život, iako nekada upravo takvi parovi imaju jako puno djece koju nije lako ni odgojiti, ali oni upravo u toj čistoći crpe snagu za svoje poslanje. Evo, to je ono što onda i naš svećenike ohrabruje i, i, i predstavlja nam uvijek novi poticaj da ne odustanemo. Da, i da o tome govorimo, zato ćemo i mi nastaviti govoriti o e, onome što, što ne smijemo preskočiti zbilja nekada ima dijelova profesore sigurno vas i kao profesora i kao, kao, kao svećenika u pastoralu često ljudi su možda pitali za neke stvari a ovdje je pavao kad govori o ženibi i djevičanstvu kaže e, dobro je čovjeku ne dotaći ženu a onda nastavlja bitan je kontekst ipak zbog bludnosti neka svaki ima svoju ženu i svaka neka ima svoga muža Muž neka vrši dužnost prema ženi, a tako i žena prema mužu. Žena nije gospodar svoga tijela, nego muž, a tako ni muž nije gospodar svoga tijela, nego žena. Kako ovo zamršeno shvatiti, počeš od ovoga evo, da, da ne treba dotaći ženu, a onda i pa kaže zbog bludnosti, eto te te, te te dužnosti. Pavao se ovdje osvrće na pismo koje je dobio iz korinske zajednice i u kojemu članovi te zajednice postavljaju, kako vidimo, čitav niz staleških pitanja. Prvo pitanje tiče se odnosa muža i žene. Davno je rečeno da se moralne krajnosti u nekoj sredini katkada dodiruju. Tako je i u Korintu uz onaj spomenuti libertinizam, koji je proizveo onu krilaticu sve mi je dopušteno, uh -huh. e, očito egzistirao i takozvani moralni rigorizam koji se očitova u tome da su neki članovi te zajednice kako bi bili sigurni da neće upasti u zamku bludnosti bili spremni posve se odreći ženidbe odnosno rastati se od svog bračnog druga i živjeti u celibatu to je taj moralni rigorizam koji se krije iz ove pavlove riječi ne, do, ne dotaknuti ženu jel tako pavao im međutim mudro savjetuje da to ne čine već da ostanu u svom ženidbenom staležu i da vjerno vrše bračne dužnosti muž prema ženi i žena prema mužu. E, kad čitamo tamo tekst dalje, onda Pavao kaže nemojte se ustezati jednim drugima osim uz dogovor na neko vrijeme ako se želite posvetiti molitvi, a onda se opet darujte jedno drugom da vas Satona ne iskuša. To znači danas imamo danas je problem. E, neki bračni supružnici e, ne vrše svoje bračne dužnosti. Oni kažu, evo, mi ćemo sad živjeti neku čistoću unutar braka, potpunu apstinenciju a zaboravljaju zapravo da su u sakramentu i po božijom, Porpruci, evo, treba i ovo činiti dužnost braka. E, u braku sve mora biti zajedničko i sve mora biti stvar iskrenog razgovora i dogovora i nikada jedan bračni drug ne može svoj stav nametnuti drugomu, dakle pavao je ovdje vrlo jasan. Samo uz dogovor i na određeno vrijeme ako se želite intenzivnije posvetiti molitvi, a onda se opet vratite svojim bračnim dužnostima. Pa je bio mudar i on je znao da govori uh -huh. ljudima od krvi i mesa koji će biti kušani. Da ovdje gotovo slušajući vas, netko bi sad rekao čujem ja to, muž mi kaže, a otišao sam, kaže, drugoj, jer moja žena ne vrši dužnost. Da, evo, to su, e to, posljedice, to su posljedice takvog stava. Ako netko uzme e, odluku sam e, u svoje ruke, pa se odrekne bračne dužnosti prema drugom, uh -huh. prema svom e, bračnom drugu, onda vreba napas da ovaj završi da. u preljubu. Na to pavao ja, i misli, da. Evo, naravno, pavao je na to i misli. Inače, što je bilo s Pavlom? Ili on bio ženjen? Pavao je sam bio neženja, živio u celibatu kako bi se mogao posve posvetiti svom apostolskom poslanju na vještanja evanđelja, ali iako su možda neki čak u toj korinskoj zajednici uh, upirali prstom u njega kao primjer, uh, on nikada nije podlegao toj napasti, da bi ne samo nametnuo o, takav način života nekom nego nije ni savjetovao uh -huh. dobro ići ćemo sada do udovica ići ćemo naravno tonski a, u riječima dakle neožiljenima pak i udovicama pavao kaže vama velim dobro im je ako ostanu kao i ja to je to što vi sad to je ste. Ovo, da, da ako se i ne mogu suzdržati neka se žene udaju jer bolje je ženiti se negoli izgarati žena je vezana dokle živi muž njezin umre li muž slobodna je neka se uda za koga hoće samo u gospodinu evo pitanje za e, teškoće ili izazove udovica i u udovaca mnogi kod nas kažu ne smiju se ženiti nego jedanput evo već sam na neki način odgovorio prethodno na to pitanje e, dakle vjerojatno je neko ovdje isticao pavla kao, kao primjer ako on može živjeti tako zašto ne bi i udovac i udovica ostali u takvom stanju pavao savjetuje opet mudro i trezno ne nego radije neka se žene i udaju e, ako netko nema milosti da živi u celibatu Dakle, bolje je ženiti se ju davati nego sebe izlagati kušnji koju kadkada nije lako i moguće izdržati. To je, ja bih rekao mudar savjet i za naše današnje udovce i udovice stupiti u novi brak nije nešto od čega bi trebalo zazirati, ali je grijeh stupati u bilo kakvu vezu koja neće biti posvećena sakramentom ženidbe. I to, to nažalost je danas često slučaj iz nekakvih razloga, mm -hmm. nekada je to obzir prema vlastitoj djeci koja što će mi reći djeca ako se ja ponovo udam ili ako se ponovo oženim ili nekada Kao neki da on je volio majku ili tako nije je volila oca. Tako je, mm -hmm. tako je. Ali onda takvi dovode sebe u napad da, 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 da žive u neurednim uh, vezama dobro ajde prije nego pozovimo i slušatelje vjerojatno imaju što upitati i kazati o ovoj temi slobodno će nam se javiti premda mnogi već na društvenoj mreži komentiraju e, i pišu sa svih strana doslovce svijeta ali evo ovo je čini mi se rečeno u u kontekstu kraja svijeta kaže ho, ovo hoću reći braće vrijeme je kratko od sada koji imaju žene neka budu kao da ih nemaju i koji plaču kao da ne plaču i koji se vesele kao da se ne sele i koji kupuju kao da ne posjeduju i koji uživaju ovaj svijet kao da ga ne uživaju jer prolazi obličje ovoga svijeta. Nekako kao da je neki... da, da je nesvatljivo kako da. ćeš reći evo kao da nemaš. Na neki način pavao želi dati teološki temelj svemu ovom što je, što je do sada rekao, pa proširuje ovdje horizont, podsjeća svoju zajednicu na sam temelj njihove vjere, da su s Kristom započela posljednja vremena i da kršćani žive u očekivanju njegova ponovnog dolaska. To je, naime, sadržaj Pavlovi tvrdnja, vrijeme je kratko i prolazi obličje ovoga svijeta koje ovdje susrećemo. Kao što je ta spoznaja njemu davala snagu da sve stavi u službu navještanja Evanđelja, tako treba i onima koji imaju žene ili uživaju ovaj svijet, kako se tu kaže, dati snagu da svoj život žive s pogledom na vječnost koju u ovom prolaznom svijetu treba zaslužiti. Teško je to navijesti današnjem materializiranom, i užitkom snažno zahvaćenom čovjeku koji živi za sadašnji trenutak života, a ne za vječnost. Ali i u takvim uvjetima mi moramo čuti Pavla i trudite se biti njegovi nasljedovatelji kao što je on bio Kristov, kako sam kaže. Da. Evo, sama činjenica da smo progovorili o ovim temama bludnosti muževi, žene, udovice, udovci, raste i broj poruka na društvenoj mreži, jer prate nas i na Facebooku uživo i na internetu i naravno putem radio postoje Mir Međugorje, što je prvo i glavno. Mi ćemo sad otvoriti telefone za vas, dragi slušatelji, ako imate što kazati i priupitati profesora Fra Ivana Dugandžića, Broj je nula. 36 653 581 predbroj za Bosnu i Hercegovinu 00387, dakle 036-653-581. Biće netko s nama, Fraivan je stavio slušalice, hvaljeni su si Marija. Svog milostveni otac da pozdravim, Berislav iz Ljubušovog, svog učitelja od 80-e, prije dvije emisije sam vas pozvao na njega. To je moj karizmatik, bolji od Tomislava Ivančića i samo mu recite Berislav Bravar iz Radišvića. Evo on vas čuje, pa... Ivane. Berislave, hvala ti lijepa na javljanju, budi mi pozdravljen. Pa ja od tebe učim i živim, ono, pretvaranje vode u vino mi idam, danas pijem od toga sve što sam od Ivančića pročitao, vi ste nam kazali u onoj učionici 81. 2. i 3. nas nekoliko se podsjeti na tebe, ja, Boro Rupić i neki tamo nije bitno, pa drago mi je, ja sam sad puno ne nekakve energije kad sam te čuo, a vidjet ću te vada, nisi preko svijeta deseta kilometara. Očekujem te dođi. Eto ga, ba baš je lijepo evo, čuti to da nekada smo primili taj duh evangelizacije od svojih vjeroučitelja, davno Freivan je bijaš, ali vidimo to je ono što smo govorili, netko zasija, netko zalijeva, je, a sad dolaze plodovi nakon 40 godina. Tako se čovjek je. javlja i, i želi vam izreći hvala. Evo i vi drugi ako želite nešto zapitati, a nije vam jasno iz Svetog pisma iz Biblije, općenito možete s nama i Freivan uživo. Broj je dakle 036 653581. Uh, piše nam jedna osoba kako je uspjela ipak upozoriti jednu psovačicu psovača pa je to je Duška Damjanović i da je to prošlo dobro na lijep način je kaže to učinila i tako dalje na kraju je pozdravila pa evo dragi slušatelji ne možemo iščitati uh, sve vaše poruke dobra tema pozdravi Zagreba svaka čast fra Ivane želi jedna Markotić i tako dalje i tako dalje fra Ivane sigurno imali nešto što, što ono i vi još uvijek istražujete. Stalno ste uz Bibliju, s Biblijom, profesor ste toga bili. Je li vas nešto nekad iznenadi, onako iznova kažete, idem vidjeti što je ovo? Pa ovo je pun izrađenja. Da. E, to je jedna osoba koja je prvo u jednom trenutku se zatekla iščupana iz uobičajnog mm -hmm. života. Pred Damaskom Pavao je doslovce bio iščupan iz svog naroda, iz svoje vjere, iz svoje tradicije. Ostao je ni na čemu, a poslan je poganskom svijetu s kojim on do nije imao ništa zajedničko. I što je Pavlu sada ostalo? Ostalo mu je tražiti što je moguće čušće i dublje jedinstvo s onim koje prouzročio takvo njegovo stanje a to je krist mm -hmm. i tu se razvija pavlova kristologija koja je nevjerojatno uh, u isto vrijeme osobna i teološki duboka uh, kad slušamo one pavlove riječi evo ovdje smo slušali u križu dijelom da, da. prvoj korinčanima kad slušamo one njegove riječi u Galačanima, gdje on kaže da Živi do duše još, ali živi i krist u njemu, ne on nego krist, pa tamo pod kraj poslanice Galaćanima gdje se on fali križem, kristovi ne želi se ničim drugim faliti nego, nego kristovim da. križem. Ajde primit ćemo sa telefon pa ćemo možda ako uspijemo nastaviti dat ćemo sad prioritet slušateljima. Halo? Halo, dobro večer. I vama također, dobrodošli, tko je s nama? Ovdje Slaviša i Sarajeva. Slaviša, Sarajevo, izvolite Slaviša. Onaj, da vas pitam nešto. Profesor je govorio o sjedinjenju duše sa mirom. Ja sam se nalazio u jednoj teškoj situaciji pa sam se dušao našao na jednoj planeti. Da li to znači da sam se sjedinio sa svemirom? E sad jesmo li mi baš o tome govorili, Fra Ivane? Da, to je, to je bio dio duhovne teme u Korintu. Dakle, postavile su neke filozofske škole koje su zastupale tu, to mišljenje da postoji svemirska kozmička duša i da čovjek se može sjediniti sa tom kozmičkom dušom uh -huh. i živjeti onda, ako živi u skladu s njom, onda to jamči njegovu sreću. Drugim riječima, ono što mi kršćani zovemo spasenjem i otkupljenjem. Pavao suprostavlja tom, kako smo vidjeli, kozmičkom duhu i toj e, kozmičkoj duši duha Božijega kojega e, mi kršćani po krštenju primamo primamo njegove darove i to je onda jamstvo našega spasenja koje nam je krist svojom smrću i o svojim uskrsnućem zaslužio a po krštenju nam se daruje e, e, u duhu svetom dobro evo nadam se da je Slaviša bar nešto i drugi uspjeli razumijeti. Idemo dalje do slušatelja. Halo. Halo, ne znam, sam ja. Jeste, izvolite, vi ste u programu. Dobro nam došli. O, Fani Smarija, Samariju. Uvijek, recite, imate li pitanje, neki komentar, kratki? Ja ću, kratko, ali ja sam dobivala od vas, mislim ja sam ona, ta žena što ste vi ona, ču negdje čitali o meni da sam bila na prvo večer na, mis, na brdu ukazanja, pa onda sam dobila od vas ovaj, kao nešto si pročito negdje pa da sam dobio, dobila Da, od ajde vas. dobro, nije nam to sad tema, ako možete nešto pitati u ja, Biblije, Čitluku crkve, da bi željela iso onaj kazat da se to još malo proširi jer bila sam, no, lude, sam Ništa, dovolj... nećemo sad to, hvala vam lijepa e, rekao bih neke vaše privatne doživljaje ćemo ih ipak sačuvati u privatnosti Franivane, puno pitanja stiže ovdje na društvenoj mreži na mobitelu prate nas putem interneta e, Pita Ante Matić, Šta znači ja o trudnicama i dojiljama u one dane? Imamo to negdje. Da, u pitanju su u pitanju su takozvane apokaliptičke muke. Dakle, ti apokaliptički krugovi koji su predviđali smak svijeta zamišljali su i različite bolne popratne pojave koje će pratiti to. Pa, tu je onda neko se sjetio, evo i Trudnica i Doilja, naravno svi znamo da su to posebno delikatni slučajevi i uh, u tom apokaliptičkom bijegu naravno da uh, čovjek može lako zamisliti da će najteže biti upravo takvima. Mislim da je to bio uh, smisao mm -hmm, to govora. toga govora. Dobro, evo pozdravi stižu iz Toronta pa Augsburga. Naravno uvijek izliču pohvale za temu i emisiju iz Slovačke, iz drugih mjesta. Teško je sve iščitati, ima ih sigurno uh, oko 150 reakcija samo napisanih. Uh, ako još od vas netko, dragi slušatelji, ima što upitati, kazati, još ćemo biti par minuta s vama. 036 653 581 je broj na koji nas možete zovnuti i kazati neko vaše mišljenje ili postaviti pitanje. Čitati sve to pismo, fra Ivane, čini mi se uvijek ima neki ključ i nekako ljudi kažu stari zavjet osobito da ne razumiju da je, da je težak, da se govori o nekim pošastima, ratovima, ubojstvima. Nije to lako shvatiti. Pa možda je dobro poći od one uh izreke stare izreke da se novi zavjet u starom skriva a stari se u novom otkriva dakle bibliju treba početi čitati od novoga zavjeta tu uh -huh. je punina ispunjenje svega u kristu i dakle treba početi odatle čitati da bismo uopće razumjeli stari zavjet koji često govori u slikama koje su na, nama katkada maglovite jel tako i tek u svijetlu njihova ispunjenja vidimo. Evo uzmo recimo primjer iz knjige Postanka gdje nakon grijeha prvi ljudi Bog govori obećava nekoga ko će satrti petu ko će petom satrti glavu zmi Ko je mm -hmm. taj? jel tako? Ko je ta žena tamo? Pa onda imamo dalje kod proroka Izaije imamo govora o djevici koja će začeti roditi sina pa onda imamo dalje više mjesta dok konačno nije progovorio jasno evanđelist luka tko je ta žena koga je začela koga je rodila jel tako dakle tu vidimo na jednom primjeru što znači to poći od novoga zavjeta da bismo razumjeli uh, da, mnoga starozavjetna da. mjesta Uh, imamo i pitanja, mogu li se osobno s vama susresti, porazgovarati, možda najbolje kad dođu u Međugorje, pronaći vas u ispovedonci, pa nakon ispovjedi Bože. mogu i kratki razgovori, takve su to Bože. prostorije. Evo, mnogi pozdravljaju iz Hamburga, uh, iz Donjih Mamića, Slavonije, Šibenika, Zadra, uh, Istre uh, i drugdje uh, nas slušaju. Lijepo je, profesore, još jedno pitanje, jedno sam samo izdvojio, mnoga su tu, što znači, ono, kaže, uzet će se onima koji imaju, evo, prvo ćemo primiti telefonski poziv, pa ćemo još i ovo pokušati odgovoriti. Netko će biti s nama. Halo? Halo? Izvolite, dobrodošli. Hvala, nisu spra Mario Jozo iz Tomislav grada. Izvolite, Jozo, slušamo vas pitanje. Evo, lijepo vas, lijepo vas pozdravljam i interesira me što će fra Ivan reći o ovome. Čitao sam u jednoj lijepoj knjizi nešto fra, fra o, o Pavlu, o svetom Pavlu i, i pisak knjige kaže da prije obraćenja Pavao nije bio toliko zločeš čovjek koliko je bio revni izvršitelj religioznih propisa. Pa me interesira što Ivan o tome, fra Ivan o tome misli. Evo lijepo Dobro. vas pozdravljam. Hvala Jozo, izvolite slušati. Sami, sami, pojam Pavlova obraćenja je u teologiji naravno vrlo diskutabilan. Od čega se Pavao obratio? naime mi pod obraćanjem zamišljamo da neko ko nije vjerovao u boga odjedno počne vjerovati u boga da se dakle on se obratio bogu drugi slučaj može biti da nemoralan čovjek ostavi svoju nemoralnost i vrati se moralnom životu to je obraćanje također ali pitamo se od čega se pavao obratio tu koristimo taj pojam ja bih rekao u jednom posve drugčijem smislu, on je u jednom trenutku zamijenio jednostavno e, mjesto na kojemu se do tada nalazio, bio je farizej i sav, e, sav e, zauzet obranom Mojsijeva zakona i svojih otačkih predaka koje je smatrao ugroženim od Isusa i njegovih sljedbenika i zato je bio spreman progoniti te sljedbenike, a onda u jednom trenutku se dogodio taj neočekivani obrat i za nas obične smrtnike nesvatljiv, naravno, da Pavao na jednom ostavlja sve to i okreće se Kristu kojega je do tada progonio. Posjetio bi samo tamo na ono mjesto u njegovoj poslanici Filipljanima uh -huh. gdje on kaže da sve što je do tada smatrao prednošću sada smatra blatom u usporedbi s Kristom i onim što je, je, u toj što, je, što, je u, što je u Kristu dobio. Dakle, u tom smislu treba shvatiti njegovo vraćanje. Pavao nije bio ni bezbožnik, nije bio ni nemoralan čovjek, nego naprotiv bio je primjer starozavjetnoga vjernika, ali je u jednom trenutku shvatio da je bio na pogrešnoj strani. Dobro. Evo, hvala vam svima koji se javljate iz Minhena, Graca, Mostara, Sinja, Petrinje, Insenburga i tako dalje i tako dalje. Hvala vam lijepa. Još ćemo primiti ovaj telefonski poziv. Nećemo imati više vremena. Uvijek imaju prioritet telefonski poziv nego vaše poruke jer ih je zbilja na stotine, pa ih teško možemo sve iščitati, ali drago nam je ovo da ste tu. Jedni drugima, vidim, već odgovarate u im porukama, tako postajemo učionica jedni drugih. Idemo do slušatelja. Halo? Ovdje je Milenka. Izvolite, Milenka, dobrodošli. Milenka Bandur, je moj prijatelj veliki. On je moj školski drug. U iza mene je sjedio. Ne znam da li se mene nje sjeća. To je lipota od svećenika. Volim ga, ljubim ga. Jedno čekam da ga vidim. Ja sam u Saraškom domu. Hvala Učine. lijepa, hvala lijepa. Pozdravite ga puno i Lje... kažete da bude dobro da dođe nekad da nas posjeti ovdje u dom. Pazi. Vi ste u domu, kojem ste domu? <laughs> Evo, čuo vas je, ču, dobro, čuo vas je frajivan. Fra Ivan je samo kratka rečenica, ono, oni koji imaju, oduzeće im se i daće se drugima. Kako to razumjeti? Na što cilja Božja riječ? Imamo samo minutu vremena za taj kratki odgovor. Pa teško je naći uvjerljiv odgovor na to pitanje. E, kako bi rekao, u pitanju je nekakva hiperbola. E, dakle, hoće se reći, ako nemaš pravo bogatstvo Izgubit ćeš i ono što Što misliš da posjeduješ A to će se dati onomu Ko zaslužuje da, da ima dobro. Evo, fra Ivane, čini mi se da smo dobrano toga zagrabili, tako ću reći, u Pavlov način pisanja i misli i prenošenja Božije poruke, osobito kroz poslancu Korinčanima. Hvala vam i radujemo se nekom novom susretu. Reći u slušateljima, baš da ste oduševljeno govorili na početku, da bi dobro bilo evo. Pavla, njegovu teologiju i, i, i taj e, stil života ja, razumijete. Ja znam da je brz govor da. moja mana, ja ne znam drug čije. <laughs> Dobro, razumjeli su slušatelji. Hvala našem doktoru Fra Ivanu Dugandžiću. Dragi slušatelji, ovu emisiju uvijek možete pronaći dan iza, dakle već sutra ujutro na YouTube kanalu Agape RTV, drugima podijeliti, preporučiti, slušati, tamo se i pretplate, besplatno je naravno, bez novaca, na taj YouTube kanal i tu ćete sve emisije Agape moći pronaći. Hvala vam i evo, drago nam je da ste bili uz nas i na Facebooku, tu je samo govor, ton, a ne slika i nemojte tu tražiti sliku toga ćemo vas poštedjeti, a programski razator bio je Anton Vasilj, ja sam urednik i voditelj Fra Mario Knezović. Do idućeg puta mir vam i dobro i Boži blagoslov od nas dvojice Božih misnika. Mir i dobro.